Uključujemo se u program Al Jazeera English. Napad koji je izveden u oblasti Rafa, u sigurnoj zoni kako je to utvrdila izraelska vojska i gdje su većina Gazana pobjeglo kako bi našli utočište. Dakle, ta regija je već drugi put na meti napada. Veliki broj je Palestinaca ubijeno i ranjeno. Ranjeni su prevezeni u bolnicu Al-Nasr kako bi primili medicinsku pomoć. Timovi civilne zaštite i dalje pokušavaju pronaći preživjele ispod ruševina. Ovo nije prvi napad danas. Također su izveli napad na područje Al-Mawasi, koja je doslovno sigurna zona kako su utvrdile izraelske snage. I tamo je određen broj Palestinaca povrijeđen. Zračni napadi su također nastavljeni na grad Han Yunis, gdje je stopa smrtnosti skočila na više od 30 Palestinaca. Slična situacija je u izbličkim kampovima Magazi i Nuseirat. Jedan od posljednjih napada je doveo do smrti određenog broja Palestinaca i veliki broj ranjenih. Dok traje vojna kampanja na tom području pojasa Gaze, dok Izrael pokušava da eliminiše palestinske borce. Osim toga, oni pokušavaju da prodru dublje u srednji dio Gaze. Izraelske snage su rasporedile svoje snage po središnjem dijelu nakon što su povukli svoje trupe iz dijelova sjevera pojasa Gaze. Tako da se izraelske snage nalaze uglavnom na sjevernom dijelu, a napadi se izvode i na sjevernom i na južnom, ali i na sjeveru se izvode napadi. To je bio Tarek Abu Azum iz Rafaha na jugu Gaze.